pitanje jedno ovoga, smatrate li da bi trebalo produljiti dvojno iskazivanje cijena i sljedećeg godine? Pa mislim da to nije loš prijedlog Hrvatske udruge potrošača, s obzirom da je možda na taj način najlakše pratiti koliko pojedine cijene idu u nebo i rastu, jer realno gledajući mislim da se velik dio hrvatskih građana još uvijek nije priviknuo na kovanice eura i te kovanice u smislu 1-2 eura zvuče malo, a imaju ipak puno veću vrijednost nego što su imale kune i mislim da je to dobar prijedlog i da se s tim neće ništa izgubiti, a ipak koliko toliko zaštititi krajnje potrošače. Gledajte, vidjet ćemo sad što će reći nadležne inspekcije. Postoji tu niz, po meni, sumnjivih stvari zašto je državni tajnik iz redova SDSS-a Mile Horvat razgovarao sa direktorom tvrtke Drava International, zašto o tome nije nitko obaviješten, koji su rezultati tog razgovora. U Osijeku se je prije šuškalo da na području te tvrtke živi stotinjak radnika iz dalekoazijskih zemalja, sad je to i potvrđeno, pitanje u kakvim uvjetima žive, a da ne pričam o zagađenju samog zraka i koje će to posljedice imati za stanovništvo, prvenstveno Osječko-baranjske, dijelom Brodsko-posavske županije. Niz je tu po nama krivaca, prvenstveno od strane inspektorata, koji je pod ministarstvom, znači gospodarstva, koji nije redovito obilazio navedenu tvrtku, pa do civilne zaštite, odnosno ravnateljstva civilne zaštite koje je trebalo adekvatnije reagirati. Kako gledate, kako zamišljate, ako imate neku kristalnu kuglu, ne znam što, sljedeće izbore, hoće li se neko nakon tih izbora moći pojaviti odmah sa 76, što vi mislite? A mislim da je teško. Mislim da je teško. U ovoj situaciji mislim da će se morati postizborno dogovarati, ali ajmo sačekati prvo izbore, nek narod odluči. Ali sam uvjeren da će teško Andrej Plenković biti novi mandatar nakon svih ovih afera i svih katastrofalnih poteza, prvenstveno njegovih ministara. Znači, neki dan Grlić Radmana, najnoviji primjer ovo što se događa u Izraelu, da čovjek nije bio u stanju poslati avion po hrvatske državljane, nego mu neke druge države nude pomoć kao što je Crna Gora i slično. On smatra da je to paradiranje država u trenutku gdje je izbio rat neviđenih razmjera, do evo situacije Marije Vučković i niz drugih ministara koji jednostavno nisu dorasli svom poslu i zbog tih brojnih afera koje se vežu uz pojedine ministre, mislim da Andrej Plenković definitivno neće moći biti novi mandatar. Možete li zamisliti neki scenarij u kojem bi presudna bio ovoga predsjednika Republike? U smislu? Odlučivanja u slučajima neizvjesnosti. Ma ne, mislim da će presudno biti koji će stav zauzeti birači na izborima. Na temelju broja osvojenih mandata ne može tu predsjednik niti ima mogućnosti dati nekome mogućnost sastavljanja vlade. Zna se da onaj tko donese najviše potpisa kreće u sastavljanje vlade, odnosno onaj koji ima najviše mandata, on ima prvu ponudu, pa onda idemo dalje, ali ja sam uvjeren da Andrej Plenković, s obzirom na koalicijski potencijal, teško može ponovno ostvariti natpolovično, to jest većinu od 76 ruku. Pomenuli ste Izrael, smatrate li da Izrael ima pravo ući u Gazu kako bi zaštitio svoje stanovnike? Izrael ima pravo zaštititi svoje pučanstvo, ali isto tako mora u tim potezima ipak paziti i maksimalno zaštiti civilno stanovništvo Gaze. To je vrlo, vrlo bitno napomenuti da će nažalost u ovom ratu najviše stradati civili i već stradavaju i s jedne i s druge strane. Oni najmanje krivi. Ja bih samo postavio pitanje, hoće li itko nakon tolikog stradavanja civila se usuditi reći da će netko možda odgovarati pred nekim tribunalom kao što je to bilo za bivšu državu kada su odgovarali brojni i generali i s naše strane i sa ostalih zaračenih strana, mislim da neće, jer znate, ta svjetsko pravo je daleko od pravde. Tako da Izrael ima pravo štititi sebe i na bilo koji način zaštiti svoje pučanstvo, ali u svakom slučaju treba paziti na civilno stanovništvo same Gaze. Hvala.